Poznata engleska marka nautičke odjeće i obuće Masto, osim profesionalne odjeće za nautičare, nudi i odjeću za brojne druge aktivnosti na otvorenom. U Mastu su mislili na sve one koji zbog užitka i sporta provode vrijeme vani, izloženi vremenskim prilikama i neprilikama. Stoga je kolekcija profesionalne odjeće napravljena od vrhunskih materijala, kao što je Gore-Tex, osiguravajući potrebnu zaštitu i produženu uporabu i u najekstremnijim uvjetima. Osim toga, tu je casual odjeća za svaki dan, inspirirana morem i jedrenjem, koja dizajnom prati modne trendove, ali ostajući dosljedna vrhunskoj kvaliteti materijala kao i profesionalna kolekcija.